Da li nam ponovo prijeti novi talas koronavirusa? Koliko će situacija u Kini uticati i na našu regiju? Cirkulišu li novi sojevi i jesu li nam potrebni dodatni oprezi i mjere? Neka su od pitanja za našeg gosta. Uključujemo Ivana Đikića, mikrobiologa. Gospodine Đikiću, dobar dan. Hvala što govorite za BHT1 uživo. Dobar dan vama i slušateljima. Šta se trenutno dešava u Kini? Zašto je došlo do naglog povećanja broja zaraženih? Događa se zbog toga što je stvarno kineska populacija nezaštićena. Cjepiva koja su davali do sada prvenstveno jedno dijelo populacije su bila vrlo slabe djelotvornosti i kratkotrajna. Tako da kad su maknuli mjere i kad se virus počeo prirodno širiti unutar populacije koja nije proimunizirana, dolazi do ovako velikih brojeva i to je bilo za očekivati. Koliko situacija u Kini predstavlja problem za Evropu, pa evo konkretno i za našu zemlju? Pa situacija u Kini predstavlja problem za cijeli svijet, jer ukoliko u Kini dođe do pojave novih vrsta virusa za koje ne znamo transparentno, za koje ne znamo da li su adekvatno sekvencionirani ili na vrijeme pronađeni, tada taj virus se može proširiti opet pritajeno po cijelom svijetu i uzrokovati dodatne probleme kod nas u Europi ili u Americi. A to je radi toga jer virusi se relativno brzo mijenjaju, ne možemo reći da je to tako da će biti tjedan dana ili dva tjedna, ali unutar pola godine do godine dana evolucija virusa je toliko brza da virus koji je bio prije godinu dana više ne sliči po mnogim karakteristikama na virusu nakon godine dana. I zato ako ne znamo što se događa u Kini, postaje moguća je opasnost pojave novih opasnih virusa. Prema vašem mišljenju, kako trebaju postupati zemlje u Evropi? Da li je potreban dodatan oprez i uopšte dodatne mjere? Gledajte, mi smo danas u situaciji koja je značajno bolja nego prije 3 godine. Danas imamo testove, imamo lijekove, imamo cjepiva, zaštićeni smo kao populacija i to se govori u Europi vjerojatno od preko 90%. Znači i od ljudi koji su cijepljeni, a i ljudi koji su preboljeli bolest jedan ili nekoliko puta imaju bazičnu imunološku zaštitu. I na temelju toga i nove vrste virusa koje će doći neće više nikada biti slične onome što se dogodilo prije 3 godine. Zato ne trebamo govoriti o nekoj ogromnoj opasnosti ili velikoj brizi, ali ono što mi kao Europa moramo napraviti, moramo testirati na vrijeme ukoliko dođe do pojave novih virusa. Amerikanci su u zadnjih 2 tjedna vrlo detaljno analizirali novu pojavu Omikron podvrste koja se zove XBB 1.5. Ta varijanta se još brže širi nego Omikron koji smo prepoznali prije godinu dana. Ona je nastala rekombinacijom podvrsta Omikrona, blaga je po svojoj kliničkoj slici, ali se izrazito brzo širi. Prije tjedan dana bila je 20% populacije, za samo tjedan dana došla je do 40% populacije, što je 100% povećanje. Znači, to je ono što trebamo raditi. Moramo pratiti podvrste, moramo znati koliko su opasne i onda možemo reagirati. A šta znamo o tom novom soju? O tom novom soju znamo 2 stvari. Jedna je da je brzo širući, što je s jedne strane ipak dobro jer ima blagu sliku. Ali ono što je još uvijek neizvjesno je da pokazuje otpornost na imunost koju smo stekli cijepljenje i koju smo stekli preboljavanjem bolesti do sada. I treća stvar je da ona protutijela koje imamo, koje dajemo u bolnici, takozvana monoklonalna protutijela protiv koronavirusa, ona isto nisu tako djelotvorna protiv ove vrste. Znači kad netko ko je stariji ili ko je imunokompromitiran dođe u bolnicu i želimo mu dati pojačati imunološku obranu dajući im ta monoklonalna protutijela, ta protutijela nemaju identičnu djelotvornost na tu podvrstu. Ono što je pozitivno je da ove najnovije booster doze, takozvane dvovalentne booster doze cjepiva, one i dalje efikasno djeluju protiv ove najnovije podvrste Omikron varijante. Gospodine Đikiću, trebamo li strahovati od novih varijanti virusa? Ja uvijek govorim ne trebamo strahovati, ali trebamo biti oprezni. Ja mislim da nas građani su svi naučili kroz ovo vrijeme da trebaju vjerovati znanstvenim podacima, da se moramo dobro pripremiti sa dobrom pripremom, sa pravim adekvatnim mjerama, da li je to
pojačano cijepljenje rizične populacije, da li je to sprečavanje virusa u jednom segmentu. Sa svim tim mjerama mi možemo efikasno se boriti protiv ovog virusa. To smo uistinu pokazali ove 3 godine kada je bilo najteže. I zato u budućnosti trebamo gledati pozitivno, trebamo biti ljudi koji znaju brinuti o svojim starijima, znaju brinuti o sebi. Kada imate bilo koje simptome, ljudi se trebaju testirati da ne bi širili virus dalje. Momentalno je kriza radi toga što imate 4 vrste različitih respiratornih virusa u populaciji. Da li je to gripa, prehlada, sincicijski virus i COVID, SARS virusi. Znači, kad sve to imate u populaciji, ljudi moraju biti ipak oprezni i kad su COVID pozitivni, da ipak ne šire taj opasni virus na svoje starije i svoje bolesne ili imunokompromitirane članove obitelji i članove društva. I na taj način ćemo napraviti već jako puno svi kao građani sami po sebi. Kako onda sada razlikovati simptome prehlade i koronavirusa? Primjetno je i da postoje smrtni slučajevi od virusa gripa konkretno u Hrvatskoj. Apsolutno, gripa je ozbiljna bolest, također od gripe se umire svake godine i nije lagano napraviti dijagnozu na temelju samih simptoma. I zato je ovaj test koji imamo protiv COVID-a i testove koje imamo za gripu nam mogu ukazati kada se radi o kojoj bolesti. I u oba slučajeva najvažnije je onima koji su u teškom stanju osigurati što prije zdravstvenu njegu, zaštitu, odlazak u bolnici kad je to potrebno i upravo je toga kapacitet bolnica jako važan da nam se ne dogodi ponovo da imamo pretrpanost zdravstvenog sustava i tada ljudi koji bi mogli dobiti pomoć u bolnicama zbog tih oba dvih bolesti, COVID-a ili gripe, ne mogu dobiti i tada dolazi do povećanog broja smrtnih slučajeva. U kojoj smo sada fazi pandemije? Mi smo u završnoj fazi pandemije, ja vjerujem da bi Svjetska zdravstvena organizacija već proglasila pandemiju gotovom, da se radi samo o pojedinim dijelovima svijeta, kao što Amerika i Europa. Međutim, zbog toga što imamo žarišta novih pojave virusa i među njima je glavno žarište trenutačno Kina, Svjetska zdravstvena organizacija još uvijek ne želi, sa pravom, ne želi prekinuti tu opasnost koja se zove pandemija COVID-om, radi toga jer još uvijek nismo sigurni. Međutim, mi kao građani osjećamo, vi to vidite i na široj populaciji, ne postoji više taj strah jednog pandemijskog širenja bolesti i velikog broja smrtnosti koje smo proživljavali u zadnjih godinu ili 2 godine sa početkom COVID krize. I upravo radi toga da građani mogu biti mirni, možemo govoriti o tome da je danas COVID više bolest pojedinačnih žarišta koje još uvijek mogu biti opasna i zato moramo biti oprezni, ali ne moramo se više brinuti, ne moramo živjeti u strahu kao što je bilo prije 2 godine. Da li je opšti utisak da su građani gotovo pa zaboravili na pandemiju i opasnost od koronavirusa? Da li je splasnuo oprez, ali i procenat vakcinisanih? Ne bih rekao da su ljudi zaboravili, to je sve vrlo svježe u našoj memoriji, ne samo zbog velikog gubitka ljudi oko nas, velikih teškoća koje smo imali, bolesti koje su mnogi od naših obitelji, članova obitelji imali, ali i zbog limitacija koje smo imali u poslovnom, u privatnom, putovanjima. Znači, ljudi su, memorija je svježa, ono što se pojavljuje se dosta taj jedan šum unutar komunikacije da sve to nije bilo potrebno, da cijepljenje nije pomoglo. I tu moramo biti vrlo iskreni. Znanost je napravila ogromnu, ogromnu uslugu društvu, cijepiva pogotovo, testiranja i lijekovi. Oni su osigurali da broj umrlih nije bio značajno viši nego što je mogao biti viši i na temelju toga moramo i dalje ostati svjesni kolika je opasnost ne samo SARS-CoV virusa nego običnih bakterija i virusa koji žive oko nas. Moramo biti svjesni da je to jedna od budućih opasnosti koja nam se može ponovo pojaviti i upravo radi toga trebamo ulagati više u znanost, trebamo se dodatno educirati i trebamo naučiti iz ovog iskustva da zajedničkim radom, pravilnim mjerama možemo i najopasnije viruse limitirati, blokirati ih, na jedno vrijeme izolirati, a nakon toga sa znanstvenim metodama možemo doći do pobjede preko imunološkog sustava nas i šire populacije. Da li možemo onda sada reći da smo stekli kolektivni imunitet? Pa možemo govoriti o tome da je u pojedinim društvima, a to govorimo pretežno o Europi i Americi, da je postignuti značajan kolektivni imunitet, da ova bolest više nije toliko smrtonosno opasna, nego da ju možemo kontrolirati i da kada se pojavi, simptomi te bolesti su značajno manji nego da nismo kolektivno imuni.
Kakve su vaše procjene o daljem razvijanju virusa? Procjene su da će doći do evolucije novih virusa. COVID, odnosno SARS virusi će i dalje ostajati kod nas. Možda će se pojavljivati u sezonski, pojavljivati će se u različitim lokacijama širom svijeta, ali u ovoj vrsti koju smo imali kao sada u ovaj jednoj pandemskoj vrsti, ova vrsta COVID-a se neće pojaviti. Jer imamo značajan cross imunitet i sa novim podvrstama virusa. I to nam se događa slično i kod gripe. Gripa se svake godine evoluira, promjenjuje. Mi svake godine stvaramo nova cjepiva na temelju markera za koje vjerujemo da će se pojaviti i u tom smo jako dobri. Cjepivo koje pripremamo, to su obično trivalentna ili četverovalentna cjepiva za gripu, djeluju pogotovo kod ljudi koji rade u bolnicama i koji trebaju biti zaštićeni starije populacije. I na takav način ćemo, vjerujem, u budućnosti kontrolirati i COVID, tako da ćemo maksimalno smanjiti broj smrtnosti, pogotovo kod tih rizičnih populacija. Evo, građane sigurno zanima, da li su sada poznatije nus pojave od vakcina? Pa jesu, da sad znamo veliki, vrlo veliki broj, to se govorimo o 5 milijardi ljudi koji su cijepljeni ne pojedinačno, ali sa tim boostama, ponavljanjima i boostiranjima. Znači, to je ogromni broj cjepiva koji je dan. Znamo da postoje određene nuspojave, znamo da su te nuspojave mogu biti blage, ali mogu biti i dosta opasne, ali u brojevima koji se to događa je to uistinu na vrlo, vrlo niskoj razini. Moja uvijek želja je da registracija svih nuspojava koje se pojavljaju u populaciji mora biti rigorozna. Mi kao društvo moramo znati što je sa cjepivom, kada je dobro, kada nije dobro. I kad nije dobro, tada moramo imati pravilan način da se što prije to makne. I to se dogodilo kod podvrsta cjepiva kao što je kod AstraZeneca ili ti adenovirusnih cjepiva koja su maknute iz upotrebe dok smo primijetili da postoje ozbiljniji ili češći simptomi kod šire populacije. Ivan Đikić, mikrobiolog, bio je gost emisije BHT1 Uživo. Gospodine Đikiću, hvala vam za izdvojeno vrijeme. Hvala i vama.